Dragi prijatelji, prav lepo pozdravljeni. Danes sem v Zagrebu. Danes je tudi z nami tudi Pater Friedel, ki bo predstavil Radio Marija, eno velik radio marijnih radij. Prav lijepo pozdravljam sve tiste koji nas slušaju i na hrvatskom jeziku. I hvala Isus i Marija, vas najprije lijepo pozdravljam. Hvala Isus i Marija. Bog vas živio. Hvala lijepa. Spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, lepo vas pozdravljam v poslušanju Radio Marije. Lepe pozdrave od vseh sodelovalcev v Radio Mariji in velike družine poslušalcev Radio Marije na Hrvaškem. Hvala lijepo na ovim riječima našim slušalcem i gledalcima koji nas prate po Sloveniji i svetovnom svijetu. Vrlo lijepo ste kazali na slovenačkom jeziku i lijep pozdrav i vjerujem da ćemo napraviti jednu lijepu emisiju za sve slušalce naše televizije koje će nas pratiti. Molim da bi nas najprije, Pater Friedel, da se nam kratko predstavite, da vas naši gledalci i emisije Putevi i upoznaju. Molim. Evo na početku, dragi slušatelji, bilo bi mi drago da vam mogu na lijepom slovenskom jeziku sve reći, ali se nadam da ćemo se razumjeti. Ja sam svećenik Isusovac Hrvatske provincije. Rođen sam u Slavoniji, 9. dijete od 10 djece mojih roditelja koji su već pokojni. I u vojsci sam se odlučio postati svećenik Isusovac. Studirao sam u Zagrebu, specijalizirao u Rimu duhovnost. Bio sam odgojitelj budućih svećenika ovdje u Zagrebu tijekom 8 godina. Zatim sam bio kateheta studenata Zagreba punih 12 godina i sada već 8 godina sam glavni urednik Radio Marije u Hrvatskoj, a Radio Marija je svjetska obitelj, pripada svjetskoj obitelji. Dakle, pripadamo toj velikoj obitelji koja danas djeluje u 60 zemalja na 4, odnosno 5 kontinenata. Ja vjerujem da je pravo da nam kažete gdje je Radio Marija, gdje postoji, gdje se nalazi, možda opišete vaš rad oziroma utrip emisije koje imate i predajem vam riječ. Ponajprije možda riječ dvije da vam kažem. Radio Marija je započela svoje djelovanje prije 25 godina u jednom malom mjestu pokraj Milana. To je bila radio stanica ili postaja samo župna. Budući da je imala vrlo interesantan program, polako se proširila po cijeloj Italiji, a onda i već svojim imenom Marija, Radio Marija, i programom koji je katehetski, koji je blizak čovjeku, brzo je prešla i na naše područje ovdje u Hrvatskoj i počela se širiti diljem cijeloga svijeta. Kao što rekao, danas djeluje u 60 zemalja. Mi smo započeli svoj rad prije 11 godina u februaru, u veljači, 22. veljače, ovdje u Zagrebu, najprije u malim prostorima, a sada prije 6-7 godina nalazimo se ovdje u prostorima Isusovačke crkve koja je bila, i tu imamo malo veći prostor i tu djelujemo. Nažalost, nemamo još pokrivenu cijelu Hrvatsku redovnom frekvencijom, ali imamo putem satelita mogućnost i interneta da se čujemo po cijeloj Hrvatskoj, po cijeloj Europi i po cijelome svijetu. Ako dozvolite, da kažem našim gledalcima koji nas sada prate, Radio Marija možete slušati u digitalnom sustavu po čitavoj Sloveniji. Ima nekaj 6000 MHz, tako da možete da pronati, ali možete idite na website www.zvilko.com i tamo možete pronaći i direktna link za web. Tako da Slovenija je sa ovim radijom vrlo dobro pokrivena i je treći najslušaniji katolički radio u Sloveniji i se znam što sam ovo kazao, tako mislim da je i to potrebno. Izvolite. Evo pa kad ste već tako rekli, moram vam reći da je veoma lijepo primljen i kod nas. On je volonterski radio.
Svi koji djeluju, imaju svoje emisije, rade volonterski. Imamo 115 nositelja emisija i oko 150 molitelja, a nositelji emisija, moram ovaj puta reći, a reći ću vam zašto to govorim, su svećenici, redovnici, laici, među njima je 72 doktora znanosti. Tako da je to bilo prepoznato i prije 2 godine kada smo se natjecali ovdje u Hrvatskoj u Vijeću za telekomunikaciju. Od 131 radija dobili smo za svoj program prvu nagradu. Pa je to jedan znak da je ovaj naš radio veoma prepoznatljiv. Ako mogu reći možda riječ 2 o programu. Sve svjetske radio postaje Radio Marije imaju jedinstven program što se tiče molitve. Redovito je svakoga dana misa, časoslov, brevijar, krunica, ali imamo onda specifičan program koji smo si mi ovdje napravili. Mogli bismo reći da je to jedan mini teološki program u kojem je kompletna kateheza, moral, kristologija, crkvena povijest, patristika i ono što se uči na učilištima, a onda osim toga tu je i nacionalna povijest, i svjetska povijest, literatura, pa možemo reći tu su i vrlo interesantne emisije gdje profesori i škole imaju sa svojim učenicima izravno vjeronauk ovdje u studiju sa svojim učenicima, iz literature također profesori dolaze i ovdje kao da su na satu u školi. Tako da imamo i mlade nositelje emisija koji vode svoje emisije, imamo oko 50 liječnika, psihijatara i psihologa koji pomažu na stručnom planu i našim slušateljima, ali ono što je zanimljivo, 90% naših emisija su kontakt emisije, to znači da nositelj emisija izloži svoju temu i nakon toga slušatelji imaju prigodu postavljati pitanja i dobiti adekvatne odgovore na svoja pitanja. Možda bi koje emisije posebno kazali kada je sveta misa, krunica i ove duhovne stvari, možda je to interesantno za naše gledalce. Evo, vrlo rado ću vam to reći. Redovito imamo svetu misu svakoga dana u 7 sati. Nedjeljom je obično u 11 sati. Sveta misa, odmah nakon mise slijedi časoslov, brevijar naroda Božjega. U 12 sati također pozdravimo Gospu i slijedi molitva časoslava srednjeg časa, sada govorimo o molitvenom dijelu. Krunica, sva 4 otajstva, poslije podne u 3 sata i 15 minuta, u 8 sati i 15 minuta, u noći u 2 sata i 15 minuta i ujutro u 6 sati i 15 minuta. Tako da izmolimo sva 4 otajstva. A onda tijekom dana su ovi naši programi o kojima sam malo prije govorio. Sada bih vas, Pater Fride, pitao kako se ovaj radio financira. Imate i vjerovatno dobre ljude koji vas potpire sa molitvom i sa novčanim prilogom. Kako može da postanu podupiratelji Radio Marije? To je vrlo zanimljivo pitanje. Mislim da smo mi jedina radio postaja koja ne traži nikakve sponzore, nego naši slušatelji prepoznaju naš program. Slušajući naš program, oni postaju članovi velike obitelji Radio Marije i radio se financira za sve svoje potrebe od svojih slušatelja. I moram reći, kroz ovih 8 godina, uistinu nismo imali nikakvih problema podmiriti sve dugove jer sve primimo od naših slušatelja. Ako vidite ove prostore koje smo ovdje uredili, to su sve financirali naši slušatelji. Možete dati koji kontakt, adresu, kako može netko postati član oziroma Radio Marije. Da. Evo, mi ovako to učinimo. Svi koji žele biti članovi Radio Marije mogu se javiti na telefon, a govorim za ove koji su u inozemstvu, pa zovu Hrvatsku 00385 1 Zagreb te 232 7000. Uvijek i netko može tijekom dana tamo će ih primiti, dočekati na telefonu. Oni će dati svoje podatke, primat će naše mjesečne ono što pišemo i što sve ovdje izlazi, naše materijale. A što je zanimljivo, mi za sve svoje slušatelje
Imamo svakoga dana, čestitamo rođendane, oni koji imaju rođendane, svake srijede krunica je na nakanu naših podupiratelja i jednomjesečno upravo u ovome studiju ja imam misu za sve članove iz obitelji Radio Marije i na njihove nakane. To je evo neka mala naša zahvala, a to za naše slušatelje znademo da jako, jako puno znači. I ovaj program kontaktni duhovni vam je vrlo poznat i vrlo slušan. Teško čovjek i da sa telefonom da vas nazove, jer istina i u to pri teme bi vam čestitao, zato što možda bih koji iz Slovenije želio da vas nazove i vjerojatno i možda će bi u buduće bilo dobro da daste koji broj koji može sa inozemstva da nas nazove, zato što... Evo, ja sam gospodine Albine s vama bio povezan i prije i razmišljao, možete mi dati i savjeta što se toga tiče. Biće nam jako drago, ja upravo razmišljam da možda dademo jedno određeno vrijeme, određeni dan, kad ćemo reći našim slušateljima, budite ljubazni, vi sada iz Hrvatske nemojte zvati, dajemo prigodu da nas sada zovu naši prijatelji iz Slovenije. To bi bilo vrlo evo, ja o tome ozbiljno razmišljam i pokušat ćemo najavljivati taj dan koji će biti najzgodniji, možda pozdrave, čestitke i preporuke od 2 do 3 poslije podne, da ćemo, to je naš broj ovaj isti 003851, ali onda 232 7777, to je za eter. Mi ćemo pokušati osloboditi taj broj 15-20 minuta koliko bude potrebno da nam se jave naši slušatelji iz Slovenije i bit će nam jako drago da dobijemo povratnu informaciju tko nas sluša u Sloveniji. To je vrlo lijepo, ali slušaju vas i preko satelita, vjerovatno po čitavi Evropi, ne? Jest, to zovu sa svih strana, Njemačka, Norveška, Francuska, Austrija, Italija, Švicarska, to imamo redovito pozive. Ali imam jedno osobno pitanje, ako vam možem kazati. Kako vi, kad dosta puta sam vas slušao, imate i djeco u studiju, i mlađe i starije, ali svi se otvore i pričaju sa srcem. Što je o tome? Vjerovatno će pri tome pomoga Isus i Marija i molitva, ali možda i vi kažete svoje. Vjerujem. Znate što, mi imamo kao glavni urednici svake 3. godine naš zajednički sastanak, tako i ove godine u mjesecu 5. imat ćemo duhovne vaje, duhovne vježbe u Kola-Valenciji pokraj Rima i iznosimo iskustva i mnogi kažu, upravo možemo reći istim riječima, da su naši slušatelji zaljubljeni u Radio Mariji i kažu to je naša radio postaja. Već samim time to ime Marija kao majka nas okuplja da budemo zajedno i Radio Marija ima taj stil u svojim pjesmama, nije da tako kažem, agresivna, nego nastojimo da što više ta pjesma isto svojim sadržajem, svojim melosom uđe što dublje u intimu ljudskog srca, a i sama predavanja i sama razmatranja idu zatim da unose mir u ljudsko srce, pa tako i oni koji nam se javljaju mogu se isplakati, mogu se ispričati, a znate danas ima jako malo ljudi koji su sposobni slušati, a oni znadu da to mogu na Radio Mariji iskreno izreći ono što ih tišti i znadu da će ih mnogi slušati i za njih se pomoliti. Mislim da je tu ta duhovna vrijednost. Bogu hvala. Pravo je da možem da kažem da vas možemo slušati i u Splitu i Hrvatskoj, pa možete 2-3 reći za sve tiste koji u Sloveniji... Koji su, da. Evo, redovnom frekvencijom mogu nas slušati na cijelom zagrebačkom području, oko 100 km izvan Zagreba, istočno i južno. Ova brda nam smetaju da, vi to najbolje znate, tehnički ne ide dalje, ali onda imamo Slavonija, Virovitica i okolica, tako isto 50 km u okrug, i splitsko područje redovnom frekvencijom. A kao što sam rekao, putem satelita cijelom Hrvatskom. Nadamo se jednog dana kad bude tehnika digitalizirana kompletno da ćemo onda imati mogućnost i čuti se po cijeloj Hrvatskoj redovnom frekvencijom. To bi bilo, Bog daj da bi to bilo. Za
Posle zraven imate kod Radija Marija i crkvu, pa oziroma župu, bi bilo možda koja riječ za naše gledalce interesantno da kažete. Mislim da je crkva posvećena Isusu i Mariji, ali nešto tako. Govorite ova crkva, ovo je baš bezgrešnom presvetom srcu Marijinu. To je blagdan odmah nakon srca Isusova. Evo, mi tu pripadamo i ovoj župi Isovačkoj, a ovo mjesto gdje se sada nalazi Radio Marija, upravo na ovom mjestu koje vi snimate, tu je bio oltar i to je bila crkva u ona vremena kad se nije moglo crkve graditi u ovim podrumskim prostorijama, su se okupljali vjernici i na tom mjestu je bio oltar i mislim da je to puno simbolike. Ovdje je tu je bila prikazana žrtva i sada je to oltar ponovo da se Božja riječ može širiti do mnogih srdaca i donositi utjehu, radost i mir. Imate lijepo novo izgrađenu crkvu, poslije imate i kapelu. Imamo, da, to je velika crkva koja je sagrađena, može primiti 2000 vjernika, posebna kapelica, to je novo zdanje, u blizini je ujedno i fakultet, tako da i mi imamo na raspolaganju kad su veći skupovi i proslave, onda imamo izravno iz ove crkve prijenos, a tu je vrlo interesantno, ima tako marijanski svećenički pokret, ja ne znam da li je to našim dragim slušateljima od Slovene poznato. Svake prve subote ovdje bude misa i moram reći da se okupi ovdje oko 1500 do 1800 vjernika i mi tu misu onda prenosimo, te svake prve subote počinjemo s krunicom i klanjanjem od 9 sati do 11, skoro do 11 sati je program uživo svake prve subote. Vrlo lijepo. Možda kako vi vidite ove mlade ljude, ali imam i kad sam bio danas u kapeli, vidio sam da su mladi dolazili kod majke, pokriti mole. Baš toga nema u Sloveniji, ali zato sam istaknuo ovo stvar. Evo vi to kažete, ali ja inače, znate što, često si znadem zapjevati pjesmu Veš o Marija. To mi je tako lijepa pjesma, ono što se, ne znam, hoće li dobro reći, prisrčna. Pa ja imam osjećaj i znam da iz Slovenije mnogi dolaze u Bistricu na hodočašće, a da bude tijekom godine susreta hrvatskih i slovenskih vjernika upravo u marijanskim svetištima. Znate, naša slavenska duša uopće, vi to dobro znate, ima posebno ljubav prema Majci Božoj. Mi to u Hrvatskoj osjećamo. Zato ima jako puno svetišta, ljudi pohađaju ta svetišta i zato mi nije čudno, odnosno potpuno mi je razumljivo da i Radio Marija koji nosi Marijino ime je toliko privlačan, jer moram odmah reći u našem programu, možda program Marijin je vrlo bogat. Imam 4 profesora koji obrađuju marijanske teme, hodočašća, drugi Vatikanski koncil što je govorio o Mariji. Mogli bismo reći jedna nauka, jedna mariologija koja se ovdje također izvodi na našem programu, a to je potrebno da naši ljudi i znanstveno, ali i ono ljudski upoznaju i zavole našu nebesku majku. Možda je interesantno, svi možda tako i ne vole taj program, ali on je u svjetskoj obitelji poznat, takozvani program pozdravi, čestitke i preporuke. Kod nas je to svakoga dana od 2 do 3 sata kada se mogu javljati naši slušatelji i iznositi što bi se željeli, na koju nakanu će se današnja krunica moliti. Tih sat vremena je uistinu telefon potpuno zauzet. Sada smo pokušali nekako napraviti da dođu svi na red, pa smo pola sata dali ženskom svijetu, a onda muškarcima i djeci i polako to je sada zaživjelo i vrlo interesantno, jako puno djece nam se javlja. S njima je uistinu ugodno razgovarati. Imamo jednu malu gdje smo se iznenadili, 2 godine i po, imala je ovdje emisiju na Radio Mariji, tu je pokraj mene sjedila, pola sata je razgovarala sa slušateljima. Ljudi su bili oduševljeni, tako da nastojimo što više djece, da i oni budu nazočni ovdje. Pa Isus je toliko volio djecu, a sigurno Marija kao majka posebno joj je drago da dječica već od prvih početaka dožive onu ljepotu, kako je lijepo biti netko
tko kroz molitvu susreće onoga koji je svima nama prijatelj, to je Isus. Možda još jedna emisija vrlo interesantna, svakog prvog petka u mjesecu imamo iz Bazilike Srca Isusova u Zagrebu svetu misu koju prenosimo, a kao priprava za taj, rekli bismo, blagdan, u četvrtak navečer, uoči prvoga petka, u pola noći, bolje reći od 11 do 12 sati, upravo u ovome studiju, svećenik donese presveto i imamo klanjanje kao onu, ne znam koliko će biti to našim slušateljima u Sloveniji poznato, takozvana sveta ura pred presvetim, pripremanje za sutrašnji blagdan Srca Isusova, odnosno prvog petka. Možda še koju riječ o vašim suradnikama? Evo, to smo na početku ove naše emisije rekli, da su svi suradnici nositelji emisija, urednici emisija, volonteri. To znači ne dobivaju plaću, ali dobrovoljno, stručno obrađuju svoje emisije i dovode goste. Njih ima 115, 116 i to, kao što sam rekao, među njima bilo svećenici, bilo laici ili redovnici, ima 72 doktora znanosti. I to je upravo bio na neki način ono što možemo reći da je sadržaj veoma bogat i što je bilo prepoznatljivo u komisiji među 7 članova koji su preslušali naše emisije i dali su ocjenu da je uistinu zaslužila da ima prvu nagradu. I o tome vam ja čestitam i naši slušalci. Evo, kad govorimo o našem programu, moram spomenuti, što sam možda i zaboravio, naši svećenici također rado posebno subotom slušaju naš program jer imamo pripremu za nedjelju. Jedan svećenik priprema nedjeljna čitanja i cijelu propovjed, možemo reći, ili misli koje su uvelike od koristi mnogim svećenicima kao priprema za tu nedjelju. I to je svake nedjelje. Recimo, iduće nedjelje, možda riječ dvije da kažemo, sjetit ćemo se da je to 5. nedjelja po Uskrsu i posebno ćemo čuti riječi gdje Isus za sebe kaže: ja sam put, istina i život. Možemo nekako povezati sa prošlom nedjeljom koja je bila kad smo govorili o Isusu koji je pastir svoga stada i rekao: ja sam vrata. Što to konkretno znači? Isus je taj koji nas upućuje, koji otvara vrata prema vječnosti. Put prema vječnosti nama je nepoznat ako ne poznamo Krista. Isus nije za sebe rekao: pokazat ću vam put, nego je on za sebe rekao: ja sam taj put, ja sam istina, ja sam onaj koji vas neću prevariti. I ako budete uistinu iskreno obukli se, kao što kaže Pavao, u mene, u moj mentalitet, vi ćete sigurno kročiti putem u sigurnu budućnost, u vječnost, u Kraljevstvo Božje. Evo, taj Krist jest i centar našeg radija, jer znademo onu rečenicu per Marijam ad Jezum, po Mariji k Isusu. Marija je ona koja nas uvijek želi dovesti Kristu Gospodinu, a on je taj put koji nam se nudi, koji nas želi prihvatiti za ruku, osloboditi svih naših strahova i naših lutanja, povesti u sigurnu luku i reći: život ima smisla. Život je punina, život je ostvaren ako smo pronašli onoga koji je izvor života, a to je naš Bog, stvoritelj, to je naš Isus Krist, naš spasitelj. Pater Frieder, imate i web sajt Radio Marija i tamo će naši gledalci koji razume hrvatski i vjerujem da ih ima i dosta u Sloveniji, pa možda koju riječ o tem web sajtu vašeg radija, Radio Marije. Točno ste rekli, mi imamo web sajt, web stranicu. Sigurno da se ona može tehnički bolje urediti, ali glavne informacije za sada se mogu naći, kompletan program što se pojedinog dana zbiva, tu su i razne druge informacije, tu se mogu upoznati nositelji emisija,
pismo koje pišemo i sve druge informacije i vijesti i obavijesti, tako da uistinu ima one glavne informacije koje se mogu naći na web sajtu ili stranici, ali sada pokušavamo, tehnika ide naprijed, pokušavamo i ostvariti da mnogi snimljeni programi koji će biti da se ujedno kad se otvori www Radio Marija HR, da se mogu ujedno i slušati pojedini programi u reprizi koji su posebno izabrani, možda ćemo dati našim slušateljima da oni sami odaberu koje bi htjeli emisije ponovo slušati, da će imati priliku i slušati putem interneta. To bi bilo vrlo lijepo. I vi pripremate svaki tjedan duhovnu misao oziroma rečenicu, to je istina? Jest, ali možda od te duhovne misli evo uvijek nešto novo dođe. Mislim da je nešto jedinstveno što Radio Marija Hrvatske ima. Prije 7 godina započeli smo sa duhovnim vajama, duhovnim vježbama. Moram reći da je to nadahnuće Duha Svetoga. Ja sam isto postao urednik i rekao bih, sanjao sam nešto. Ne bi li možda bilo dobro započeti duhovne vježbe putem valova Radio Marije? I posavjetovao sam se s jednim svećenikom koji daje duhovne vježbe. On mi je rekao, pa to je divna ideja. I tako smo 2001. godine prvi puta imali 4 dana u tišini duhovne vježbe, svakoga dana 4 razmatranja. Glazba je bila prikladna tome. Ako vam kažem da smo to sve skupa snimili, nekoliko tisuća tih duhovnih vježbi je bilo u Tiličaks razglavljeno. Da me je tada sada pokojni, a tada kardinal Kuharić, koji je isto zaljubljenik Radio Marije, pozvao i rekao, ja sam obavljao duhovne vježbe, molim vas, svake godine barem jedne duhovne vježbe. Tako da je već punih 7 godina imamo duhovne vježbe 4-dnevne, koje uistinu mnogi slušaju. I mi to onda stavimo na CD i mogu si mnogi onda pribaviti, pa kada se voze u automobilu mogu slušati, obavljati duhovne vježbe, mogu kod kuće obavljati duhovne vježbe. Tako da je to jedno silno bogatstvo i sve više se sada mnogi urednici u svijetu postaje Radio Marije interesiraju i pokušavaju i oni nešto tako unijeti u svoje radio postaje. Može i ove duhovne vježbe da se čuju i preko Radio Marija ili? One se čuju, ali budite to uistinu veliki materijal. To je 16 meditacija svake godine, tako da do danas već 7 možete si misliti, svaki puta drugi je nositelj emisija, odnosno duhovnih vježbi i njegove kompletne duhovne vježbe, onda mi nešto, dvije nedjelje ili 2 tjedna prije Božića u Adventu imamo ovdje na Radio Mariji, a naše slušatelje pripremamo da će tih dana biti duhovne vježbe i onda se oni pripreme i mnogi ostaju kod kuće da bi mogli pratiti te duhovne vježbe i duhovno se obogatiti. Možeš je reći kako to poteka kod radija? To je malo neobično, ali vrlo lijepo. Evo, rekao sam da to nije moje iznašašće, nego da to upravo nadahnuće Duha Svetoga. A mi smo pokušali to ostvariti i vidjeli smo da su naši slušatelji to veoma, veoma, veoma dobro primjeli. I to je sada postao dio našega programa tijekom godine. Ja, vrlo lijepo. Što bi kazali baš na kraju našim gledalcima, za kraju emisije, ali u tome ću najprije vas zahvaliti za sva pisma koje sam dobio svih slušalca koji slušaju emisiju Put putevi, ali slušaju Radio Mario. Vjerovatno sam vas iznenadio, ali je to jedan poklon i jedna zahvala za sve što i ovaj radio i vaši saradniki rade za ljude i Bog vam neka plati u vječnosti za sve ovo. A sad vam dajem riječ. Evo gospodine Albine, ja se vama zahvaljujem. Dobro se sjećam, mi smo ovdje imali jednu emisiju. Bila je to emisija ovdje iz studija sa Karmel Brezovicom. Tamo je jedna mlada sestra koja je prešla na katoličku vjeru i postala je karmeličanka, imala je svoj zanimljiv put i hod i vi ste tu, čini mi se, emisiju slušali
i onda ste me nazvali i pitali je li bi se to moglo slušati u Sloveniji, jer da kako, meni je to bilo jako drago i tada smo u kontaktu i moram reći da me jako veseli da i u Sloveniji i mnogi naši vjernici, evo koji razumiju hrvatski, mogu pratiti i duhovno se hraniti onim što mi ovdje imamo. Konačno, Božja riječ ne poznaje granice. Ljubav ne poznaje granice i ja sam duboko uvjeren da ono što političari čine, oni često puta iz svojih probitaka, a mi kao vjernici idemo za tim da se povežemo tim milosnim nitima i mi se bolje razumijemo na jednom drugom području jer nas povezuje netko koji je put, istina i život, to je Krist Gospodin. I to nam je cilj i zato Radio Marija nema povišene tonove, nego smiruje, nikada ne dopušta da tu bude svađe, da tu bude razmirice, da tu bude traženja pravde, nego uvijek želimo unositi mir, radost, kao što je po uskrsli Krist koji je došao i rekao mir vama. Taj mir želimo da se nastane u svakome srcu. I zato vama osobno od srca hvala sve što činite, da i vaši slušatelji mogu se nahraniti ovom Božjom riječu, a meni će biti posebno drago da i u Sloveniji zaživi Radio Marija, pa veselim se srećanja da boste nekoga dne postali vi velika družina svetovne Radio Marije. I zato... Hvala vam na ovim lijepim riječima, hvala na gostoprimstvo. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, vam se zahvaljujem za gledanje oddaje Pot poti. Radio Marija lahko poslušate v digitalnem sistemu v skoraj po celotni Sloveniji in vas lepo pozdravljam iz Zagreba. Enaka zahvala gre tudi patru Fridlu in mirim se dobro in z Bogom do naslednjega svidenja. Hvala Jezus i Marija. Hvala Jezus i Marija.